Hvala što ste došli na našu tiskovnu konferenciju koju smo sazvali uoči sutrašnje druge sjednice Gradske skupštine Grada Zagreba. Na dnevnom redu za sada imamo oko 30 točaka, sudeći po onome kako je bilo u prethodnom sazivu, ako tempo rasprava bude jednako, očekujemo raspravu od otprilike 2 dana. Kako smo i najavili odmah nakon lokalnih izbora, kako smo najavili odmah nakon konstituirajuće sjednice Gradske skupštine, klub gradskih zastupnika Hrvatske demokratske zajednice bit će konstruktivna i oštra oporba. Svoje obećanje smo ispunili i vrlo konstruktivno i vrlo oštro ulazimo u ovu prvu radnu sjednicu Gradske skupštine Grada Zagreba. Naime, ulazimo sa jednom svojom točkom i imamo čak 13 amandmana što se tiče točke za sada. Broj 6 o prijedlogu ustroja i djelokruga gradskih upravnih tijela. Znači, na samom početku osvrnuo bi se na sada još uvijek vrlo kratak mandat nove gradske uprave na čelu sa Tomislavom Tomaševićem. Mogu na samom početku konstatirati kako nismo zadovoljni. Smatramo da je to čak i gore od onoga što smo i pretpostavljali i kao neki oporbeni zastupnici trebali bi reći da nam je drago, ali iskreno ću vam reći da nam je žao. Nama je uistinu žao da je to tako, nama je uistinu žao da je to toliko loše, žao nam je zbog gotovo 200.000 zagrebačkih glasova koji su išli na ideju koja se poput balona od pjene rasprsnula gotovo u prvih 40-ak dana nove gradske uprave. Tajna imenovanja, davanja poslova od povjerenja, osobama od povjerenja, vraćanje usluga donatorima, potpuno ignoriranje javnosti, potpuna netransparentnost u upravljanju. To je ono što smo dobili, a to je ono što Zagrebčanke i Zagrebčani nisu tražili.